Hrvatska, zemljo mila, stare slave djedovino, da bi vas da sretna bila, mila ka nosi nam slavna, mila si nam ti jedina. Mila kuda si nam ravna, mila kuda si planina, te si Dravo Savo teci, niti Dunav silu gubi, sinje more svijetu reci, da svoj narod Hrvat ljubi, dok mu njive sunce grije, dok mu hrašće pura vije, dok mu mrtve grobak krije, dok mu živo srce bije. Draga školo za grafiku, dizajn i medijsku produkciju, želim ti sretan 125. rođo. Da si nam mlada, lijepa i vesela kao i do sada. Bog! Dragi gosti, dragi profesori i dragi učenici škole za grafiku, dizajn i medijsku produkciju, izuzetno nam je čast i veselje pozdraviti vas i poželjeti vam dobrodošlicu na proslavi 125. godišnjice škole. Ja sam Mihael. A ja sam Laura i mi ćemo večeras biti vaši domaćini. Želimo da se opustite i uživate u programu koji su pripremili učenici i nastavnici naše škole. Našu školu najbolje predstavljaju radovi naših učenika. Zato ćemo pogledati promotivni video koji je napravio naš učenik Ivan Matana.
Sretan 125. rođendan Školi za grafiku, dizajn i medijsku produkciju. Pozivamo ravnatelja Škole za grafiku, dizajn i medijsku produkciju, gospodina Dubravka Deželića, da nam se pridruži na pozornici i obrati s nekoliko riječi. Lijepi pozdrav svima, prije svega predstavnicima agencije Grada Zagreba i zaslanici gradonačelnika gospođi Katarini Milković, predstavnici Nacionalnog centra za vanjsko vrednovanje gospođi Nedi Lesar, predsjednicima udruga ravnatelja srednjih škola gospođi Hitrec, gospodinu Mihaljeviću, predsjedniku udruge osnovnih škola, tu je s nama i dekan grafičkog fakulteta i predsjednik sindikata grafičara. Ovaj program, kao što smo rekli na početku, nije zamišljen kao jedan program kojim bi se mi isključivo hvalili lijepim riječima, nego evo uracima naših učenika i obilježili ovu našu lijepu obljetnicu, jednu obljetnicu koja definitivno nije mala, a sami korijeni i vrijeme kada je sve to krenulo sežu u 1894. godinu, kada je prva generacija grafičkih radnika, tada knjigotiskara, završila prvi organizirani oblik školovanja. Grafičari su oduvijek bili cvijet društva. Sjetit ćete se oni koji su malo stariji da su nekada u Zagrebu postojali i restoran Grafičar i planinarski dom Grafičar koji još uvijek danas postoji. No, vremena se mijenjaju, situacija na neki način bi neko možda rekao da ne ide u prilog grafičara, međutim, ako promatramo grafičku struku isključivo kroz novine i izdavačku djelatnost, sigurno da dolazi do nekakvog opadanja, međutim, ako gledamo ukupno grafičku struku kroz druge segmente, kao što recimo ambalažerstvo, moglo bi se reći da je grafička struka i dalje vrlo tražena i ja bih rekao u ovom momentu da se radi čak i o jednoj deficitarnoj struci koja ima svoju nekakvu vrlo svjetlu budućnost. S godinama, kako se sve mijenja, tako se i mijenja medij na kojemu se prenosi riječ i slika i vizionarstvom evo našeg mog prethodnika, bivšeg ravnatelja Želimira Grabarića koji je ovdje sa nama, škola kreće i sa novim zanimanjima kao što su medijski tehničar, web dizajner koji danas predstavljaju na neki način naša najelitnija zanimanja gdje imamo i čak četiri kandidata na jedno upisno mjesto. Ono što bi trebalo napomenuti na neki način je da se taj prosjek ocjena diže, da je on negdje danas na nivou 4.0, da naših 70% učenika upisuje i završava državnu maturu, no ja bi evo iskoristio ove neke trendove koji se danas pojavljuju i rekao da prije svega naša škola je strukovna škola i naš cilj bi bio školovati učenike za svijet rada i pripremati da oni budu potpuno osposobljeni i da budu spremni upravo za taj svijet rada. Neko će možda primijetiti da zanimanja kao što su web dizajner su zanimanja koja su možda čak sad i u nekom suficitu, ali ja bih rekao da sva znanja koje naši učenici stiču i u tim zanimanjima su vrlo široka i da ona definitivno mogu biti lako upotrebljena i u drugim zanimanjima i u drugim smjerovima. Pa mi danas imamo situaciju da naši učenici upisuju i
Akademiju filmskih i dramskih umjetnosti, ali isto tako i pravni fakultet, da oni kasnije sa tim znanjima stečenim, prije svega digitalnim, informatičkim, su dovoljno pripremljeni i dovoljno sposobni da stupe u svijet rada i da se tamo i vrlo lako snađu sa tim zanimanjima. Uostalom, evo, i kao poklon našim gostima smo u našu poklon vrećicu stavili proizvod jednog našeg bivšeg učenika koji nema veze više sa našim zanimanjima. To je jedan slatki poklon i učenik se danas evo probija u sasma drugom sektoru, što bi mi rekli, a bio je jedan od boljih učenika u našoj školi. Ono što je važno za istaknuti da mi kao škola maksimalno pokušavamo surađivati i sa roditeljima biti uvijek u kontaktu, uvijek poticati da se neke od mogućih problema preveniraju, ali i da učenici što je moguće uspješnije završavaju našu školu. Škola, ja sad neću ovdje, rekao sam, naglašavati i naše sudjelovanje u čitavom nizu projekata, što ja bih rekao onih većih do ovih Erasmus projekata. Neki od njih su i u tijeku, neki su završili ove godine, nadam se i suradnji i budućih godina, odnosno radu na projektima, ne samo zato da kroz te projekte ostvarimo nekakvu materijalnu dobit, nego prije svega da bi stekli neka nova znanja, iskustva i poboljšali ukupan rad i funkcioniranje škole. Meni su rekli, evo, dokle idu ovlasti ravnatelja, rekli su ravnatelju skratite, vi znate jako dugo pričat, pa ove su mi moji djelatnici i učenici čak i oduzeli vrijeme obraćanja, pa bi ja tu završio. Zahvalio svima koji su došli i pozvao vas da zaista ovaj današnji dan provedemo u dobrom raspoloženju, da zaista pogledate angažman naših učenika kroz ove video uratke, a vani na ulazu možete pogledati i izložbu plakata. I tu isto zahvaljujem se agenciji, gradskom uredu, gradu Zagrebu, koji nas angažiraju oko sudjelovanja u raznim manifestacijama u smislu izrade i logotipa i idejnih rješenja za neka događanja. Nekima od škola trenutno izrađujemo i web stranicu i to je nama zaista na ponos i diku i vesele nas takovi realni poslovi za realno tržište. U svakom slučaju tu smo i doživljavamo svoju ulogu kad je u pitanju prije svega grad, kojega doživljavamo kao partnera i prijatelja na neki način. Upravo doživljavamo tu ulogu kao jednu sinergiju, jednu ulogu gdje mi smo tu da pomognemo, da napravimo nešto, a naravno onda možemo i tražiti nešto od grada. No, da ne dužim dalje, zahvaljujem se svima na dolasku i želim vam ugodnu večer. Večeras je s nama i predstavnica Gradskog ureda za obrazovanje, tako da molimo gospođu Katarinu Milković da nas obrati sa nekoliko riječi. Dame i gospodo, s obzirom da nismo bili u prilici zahvaliti učeniku škole za grafiku, dizajn i medijsku produkciju na prelijepoj interpretaciji prelijepe nam himne, ja vas lijepo molim jedan aplauz za njega. Poštovani ravnatelju, gospodine Deželić, poštovani bivši ravnatelju, gospodine Grabarić, poštovani dekane Grafičkog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, gospodine Mrvac, poštovani
ravnatelju Agencije za strukovno obrazovanje i obrazovanje odraslih, gospodine Živčić. Poštovana predsjednice Udruge ravnatelja srednjih škola Republike Hrvatske, gospođo Hitrec, poštovani predsjedniče ravnatelja srednjih škola Grada Zagreba, gospodine Stić, i poštovani, ne manje važan, na posljedku predsjedniče ravnatelja osnovnih škola Grada Zagreba, poštovane nastavnice i nastavnici, zaposlenice i zaposlenici škole za grafiku, dizajn i medijsku produkciju, kako umirovljene, tako djelatne, i na posljedku, drage učenice i dragi učenici, bivši i sadašnji, meni je evo pripala čast i posebno zadovoljstvo večeras biti s vama i pozdraviti vas u ime gradonačelnika Grada Zagreba, gospodina Milana Bandića, u ime Gradskog ureda za obrazovanje i razumljivo u svoje osobno ime. Tek bih kratko zahvalila svima vama koji ste dio svog životnog i profesionalnog iskustva utkali u rast i razvoj ove škole, čiji rezultati učenika kojih pokazuju da je utkano u rad ove škole puno entuzijazma i da ste zapravo uspjeli doskočiti brojnim izazovima koji su bili pred vama u proteklom razdoblju. Na tom tragu želim vam puno uspjeha u daljem radu i od srca vam čestitam 125. obljetnicu vaše škole. Zahvaljujem vam na pozornosti. Zahvaljujemo gospođi Katarini Milković. Veliko nam je zadovoljstvo pozdraviti i ravnatelja Agencije za strukovno obrazovanje i obrazovanje odraslih, gospodina Milu Živčića. Pozivamo vas za govornicu. Dobro večer. Ovo vam sad dođe kao da sam ja gost iznenađenja, jer ja nisam znao da ću ja sudjelovati u pozdravnim govorima. Prema tome, drage učenice, dragi učenici, ja se sad osjećam upravo onako kako se i često osjećate, to je da vas prozovu kad niste spremni. Dakle, naravno da je, unatoč tim mukama nepripremljenosti, naravno da je uvijek biti lijepo na ovakvom događanju gdje se slavi jedna ovako bogata i velika prošlost kao što je prošlost ove škole. Međutim, kada sam pozvan na sudjelovanje na ovom događanju, rekli su mi da dođem na proslavu 125. rođendana, ja sam rekao ravnatelju, pa vi uopće ne izgledate tako. A onda sam shvatio da je škola u pitanju. Tako da, evo, veliko mi je zadovoljstvo pozdraviti sve uzvanike u prvom redu, da ne prozivam, s obzirom da je svjetlo upereno ravno u oči, onda ne vidim ko sve sjedi u prvom redu. Zadnji red uopće ne vidim, pa pozdravljam i one u zadnjem redu, hvala. Ali da ne bih nekoga preskočio, pozdravljam i sve vas između prvog i zadnjeg reda. Radi se o školi koja je svojim rezultatima zapravo dokazala da je u proteklih 125 godina obilježila zapravo povijest hrvatskog obrazovnog sustava, a iz perspektive neke kraće povijesti ja samo mogu reći da je to škola u kojoj Agencija za strukovno obrazovanje i obrazovanje odraslih uvijek ima suradnika, što na razini škole kao institucije, ali pogotovo na razini svakog pojedinačnog djelatnika. Dakle, to je škola u kojoj je niz nastavnica i nastavnika koji su aktivno uključeni u različite projekte koje zajedno provodimo. To je škola čiji ravnatelji i trenutni ravnatelj se uvijek rado odazivaju na neke zajedničke akcije kojima je cilj unapređenje strukovnog obrazovanja. Prema tome, to je škola koja očito s razlogom slavi 125 godina, pa evo tom prilikom onda čestitam svim sadašnjim učenicima i svim budućim učenicima ove škole, svim onim koji su proteklih 125 godina bili učenici ove škole. Čestitam onima koji su gradili povijest, koji su pisali priču ove škole sve ove godine. Čestitam onima koji će to raditi i u budućnosti. I evo, sretan vam rođendan.
Večeras je s nama i pomoćnik ministrice obrazovanja i njezin izaslanik gospodin Vlado Prskalo. Molimo vas da nam se obratite s nekoliko riječi. Okay. Sada ćemo pogledati čestitku naših reprezentativaca Petkovića i Kramarića. Pogledajmo. Čestitam, 125 godina škola. Hvala lijepo. Pozdrav, sretan 125. rođendan školi za grafiku, dizajn i medijsku produkciju. Bog! Večeras nećemo iznositi činjenice o našoj školi, već vam želimo pokazati barem djelić onoga što kao škola radimo, jer će to, sigurni smo, govoriti više od riječi. Stoga pogledajmo završni rad naše učenice Laure Veselinović, smjer medijski tehničar. Uživajte. So bold, standing in the rain, and I'm
kaj, kaj snimaš, kaj ti ono, neke su ti krila porasla pa si šel do mene snimat. Kaj škola? A, pa to je tam kod mene, da, grafička, odlična, ono, kuj, koliko 125 kuki već furate? To je dobro, di ćeš to puštat, e? Za kog navijaš ti? Daj mi nemoj dolazit u kvart, ti sad vidiš to, ja. S osobitim veseljem najavljujem našeg učenika Lovru Dokića, mladu zvijezdu u nastajanju, koji je već osvojio srca publike. I pogledat ćemo spot za njegovu pjesmu Budi tu, u čijoj su izradi sudjelovali naši učenici Bruno Fantulin i René Rezek. Lovro, izvoli. Koži, ja te osjetim. Kad si pored mene, ne trebam krila da poleti. Od svega više volim tebe ja, moje si more, moja obala. Pored tebe ja sam samo sretan, neka vide svi. Prava ljubav samo jednom kao metak u srce pogodi. Imaš mene, a tebe imam ja. Ova ljubav je neraskidiva. Sve samo ljubav ostaje. Svaki tren proveden pored tebe, to je pobjeda. Za cijeli život moja sreća ti si, od Boga poslana. Imaš mene, a tebe imam ja, ova ljubav je neraskidiva. Sve samo ljubav ostaje. Budi tu i u dobru i u zlu. Pravu ljubav samo rijetki dotaknu, dodirnu. Budi kraj mene i u dobru i u zlu. I kad prođe sve samo ljubav ostaje. Hvala puno.
Želim školi za grafiku, dizajn i medijsku produkciju sretnih 125 godina. 102. Isus. Bure, znaš koliko je to godina? Brate, mili. To je dulje nek što ću ja i... Ne. Dosta. Nakon glazbe još malo glazbe. Od ove školske godine naša se škola može pohvaliti zborom. Iako ne broji mnogo članova, njihova pjevačka strast je neizmjerna. Pozivamo zbor naše škole da se pridruži na pozornici, pa vi prosudite sami. Otkako je otišla u mojim temama.
Ovu ćemo prigodu iskoristiti da javno zahvalimo svima koji su nesebično dijelili svoje vrijeme kako bi utjecali na kvalitetu rada škole. Molimo ravnatelja da uruči zahvalnice. Evo, ja bih pozvao samo na početku, da ne radim to sam, kolegice Bojanu Pralicu i kolegicu Marijanu Brdar da mi pomognu. Toniju Milunu, za nesebičnu suradnju u realizaciji proljetnog simpozija matematike na netu i drugim projektima. Ne znam da li Toni došao, Toni se ispričao, rekao je da će kasniti, da ima predavanja, nismo uspjeli kod gospodina Balkovića srediti da ga pusti ranije, evo, pa ćemo mu uručiti kasnije to zahvalnicu. Idući je Dražen Maksimoviću za pomoć u realizaciji nekoliko EU i Erasmus projekata. Molim Dražena da dođe. Njega smo trebali i još ćemo ga trebati, pa onda moramo biti jako zahvalni. Da, on je greškom otišao na proslavu u školu. Predragu Palovu za pomoć i podršku u realizaciji pozitive, recenzijama priručnika i proljetnom simpoziju. Ne znam, je li nam profesor ovdje? A ako profesor nije ovdje, on je najavio i pratnju čak, ali nije došao. Hvala, dat ćemo mu naknadno. Iduće je Suzani Ric za dugogodišnju suradnju Centra Luke Ric i naše škole. Očigledno da su pozivnice išle prerano, pa nema ni Suzane. Hvala. Nensi Brlek Blažević za suradnju na istraživanjima korištenja digitalnih sredstava u nastavi i sudjelovanju na proljetnom simpoziju. Jeleni Balent za suradnju na projektu MIMO i suradnji s HRT-om. Evo, nažalost, Jelene nam isto nema, ona je bolesna u ovoj dvorani i tako smo se i našli ovdje. Radili smo čitav niz programa zajedno sa Hrvatskim radijom, prvim programom, i nadam se da će i ta suradnja na nekim drugim projektima se nastaviti. Hvala. Iduće je Reneu Cipovcu za dugogodišnju suradnju i uključivanju naših učenika u ekološke projekte njegove udruge i pomoć pri organizaciji obilježavanja jubileja škole. Inače, hrvatski specijalci koji su uvijek na raspolaganju i gradu Zagrebu i u svim nepogodama koje nas nađu. Za suradnju i podršku zahvaljujemo Avalonu za potporu i podršku u hostingu za radove naših učenika web dizajna. Ima li neko iz Avalona? Ne znam, čuo sam se zvao. Avalon je velika podrška za naše web dizajnere. Sve radove i uratke iz web dizajna, zahvaljujući Avalonu, možete pogledati i na hostingu mreži na koje nam Avalon besplatno daje. Ministarstvu znanosti i obrazovanja. Isto ćemo naknadno, uopće se nisu ispričali. Agenciji za strukovno obrazovanje. Možda štrajkaju pa. I obrazovanje odraslih. Mile, nema nikog ljepšeg, pa molim tebe. Gradskom uredu za obrazovanje.
Za dugogodišnji rad, vođenje i razvoj škole zahvalnicu dodjeljujemo Želimiru Grabariću, bivšem ravnatelju na kraju našem škole. Molim, jedan veliki pljesak. Ja ću reći, s obzirom na godine, skoro da bi njemu buket cvijeća dao, ali dobit će pusu od mene. On će nešto sada reći, sigurno. I on se nije znao da će govoriti. Čestitam školi njezin rođendan. A povijest i prošli kadrovi koji su već mnogi pomrli su svi utkani u ovaj današnji dan. Sve vas pozdravljam. Dječak koji nas je oduševio nastupima u različitim glazbenim šovima danas je učenik naše škole. Pa poslušajmo zajedno pjesmu Wicked Game u izvedbi Marka Bošnjaka. What wicked games you play to make me feel this way? What wicked thing to do to make me dream of you? No, I don't wanna fall in love. No, već smo 6 godina organizatori literarnog natječaja za pisanje poezije za učenike svih srednjih škola u Republici Hrvatskoj, poznatijeg kao Poezitiva. U njegovu su realizaciju uključeni učenici i nastavnici svih smjerova koje obrazujemo, kao i nastavnici hrvatskog jezika koji sudjeluju u prosudbi učeničkih radova. Plod natječaja su, osim pjesama srednjoškolaca, zbornik radova koji nastaje pod budnim okom dijela dizajna, kao i pripreme, tiska i dorade koji sudjeluju u njegovoj izradi. Web stranice koje osmišljavaju naši učenici web dizajneri, ali i filmovi koji nastaju u odjelu medije, ali imaju jasnu poveznicu sa poezijom. Posljednja Poezitiva zabljesnula je u pravom svjetlu zbog filma Izraz, učenice Mateje Bračko, nastalog kao završnog rada iz predmeta Medijski projekti, koji je objedinio poeziju, ples i film u jedno. Pogledajte Izraz. Thank you.
noć. Sad kraljuje tmina. I ljudi tužno viču u krvavome snu. A vozovi plaču u maglenoj daljini ko pseta. U čaši na stolu crna ruža cvjeta. Sad kraljuje tmina. I osjeća se kako gasi svjetlost bijelog boga. Sablasni poklič vatrogasnoga roga ori. To đavo kuglu pali, kugla gori. I mir, i tmina, i opet jeca kiša. U žljebu kaplje voda, sad tih po ulicama hoda, crni lupež, svih zločina kralj, a zvono na požar bije i pada na mozak komalj. Kukavni ljudi u strahu pred vatrenim vihorom rata zabijaju čavlima vrata ko rake. Sada noću nepoznat netko drma i lomi kvake i crne po kućama vješa barijake. A za sivoga jutra po ulici se tope krvave stope. I znam da moji dani nisu tvoji. Što kažeš, razlika je ipak mala i rođeni u isto ljeto smo. Dvojim, zar ne misliš da živiš mnogo tiše? Zar ne misliš da vidiš mnogo više? Ti šutiš. Oblak jedan gledam, gdje daleko iz oblika u oblik juri. Oprosti na digresiji, što kažeš? Zar izrazu se vještom ne veseliš? Ti šutiš. A tisuću me toga tišti i nebrojeno nečeg me ništi. I konačno moje se znanje svodi na znam da ništa. A ti? A ti što želiš? No dakle ništa ne veliš. Ti šutiš. Razumijem ja šta ti želiš pijući nebo dok ga jest, crpeći zemlju dok je jest, dobra ga svijest. Zar ne da je tako? Ti šutiš. Ti šutiš. Pa naravno, šutiš. Tko je ikad čuo stablo da govori? Sanjam o sjeni nepoznate žene, koju volim i koja voli mene. Tajanstvena ta žena poput vela svena, kad hoću da je dirnem, a znam da voli mene. Na svijetu nitko, tek ta me žena zna. Da nikad ista i uvijek vječno druga, ja znam da ona voli me ko druga, i moje srce samo za nju bije.
tajanstveno šuti, tajanstvom se krije. O ta žena toplog i mekog tijela, ta suzom briše brige s mog čela, i Katilena ta je glazba našeg sna. Ja ne znam da li je plava, crna ili smeđa, njen glas je svilen i mekan kao pređa smrti, što cvjeta nad tugom ljubavnog odra. Promatra me njemo ko statua njema, a glas joj zvoni, tajna, trepetljiva i modra. Skupocjen mrtav glas, kog više nema. Ja sam ni više ni manje, ja sam vaše točno. U mene bez oblika, u bilo kakav oblik, možete bilo što uljevati, preljevati, odljevati, proljevati. Sve to i ne činiti. Moja prisutna i odsutna tečnost, pa i praznina, pa i duša, neće se promijeniti. Ja sam haljina, uvijek ista za sve strane, obrana od oceana. Toliko spominjena točka. Bez mene bilo bi vas svuda, najmanje na dnu. Mislim da čep pritom nije vrijedan spomena. Objasnite neobjašnjivo. Još jednom tako? Ajde! Tu naprijed. Ne, tamo, ti si sadnji. Šta li imam? Ne. Daleko iz oblika u oblik i uri. Prosti na digresiji, što kažeš? Zar izrazu se vještom ne veseliš? Ti šutiš. A tisuću me to vješti. Gdje si reagirao na... Pozdrav svim grafičarima, dizajnerima i medicima, želim vam sve najbolje povodom vašeg 125. rođendana, a kako najbolje čestitati nego uz jedan dobar rock'n'roll. Dobro večer svima! It's a rock and roll, yeah. Been a long time since I did this show. Ooh, let me get back, let me get back, let me get back. Baby, we rock on through. Oh, yeah. It's been a long time, been a long time. Lonely time.
since the book of law. I'm taking my tears for the right of your wrong. Ooh, let me get it back, let me get it back, let me get it back. Baby, where I come from. Yeah, yeah, yeah. It's been a long time, been a long time. Lonely, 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 lonely time. It seems so long since I walked in the moonlight. And making wild steals won't make mine. Open your arms, open your arms, open your arms. Baby, let my love keep running. It's been a long time, been a long time. Lonely, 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 lonely time. Lonely, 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 lonely time. It's been a lonely, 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 lonely time. Yeah! Hvala lijepo, sretnikom 125. Dragi učenici, dragi profesori, čestitam vam na 125. godišnjici škole. Želim vam svu sreću u aktualnoj školskoj godini. Onima koji će sad ići na matur, želim uspjeh na maturi, a vama koji ste upisali školu, izdržite. Zanima li vas kako nastaju priče? Odgovor na to pitanje pokušat će nam dati predstava Iznenada netko pokuca, nastala po motivima priče Edgara Kereta, a u izvedbi naših učenika Ane, Mije, Mihaela i Denisa. Ispričaj mi priču. Ja sam neko ko piše priče, neko ih priča. Čak ne piše na zahtjev. A zadnja osoba koju sam ispričao priču je bio moj sin, a on je za 2 minute zaspao. Ne želim da se to vama dogodi. A i moj sin imao pištolju. Teško je ovako izmisliti priču kad imate pištolju peren u vas. Pa gle, ovdje ti je tu tako. Viš, nedavno sam se vratio iz Švedske. Predivna država. I najbolji dio toga je, za što god si zamolio, to si dobio. Kad se vratiš ovdje i vidiš kako stvari funkcioniraju ili kako ne funkcioniraju. Da, Švedska je stvarno predivna država, nije to samo ABBA ili IKEA, ali da ste došli nekom iz ABBA i pokucali na vrat, oni bi vas pustili unutra, skuhali čaj, nešto zasvirali. Da, to sve sa smiješkom. Da, gledaj. Ne! Ti gledaj. Ili priča ili metak? Ok, očito nemam previše izbora. Možemo se sjest na kauču. Ok, priča. Ajmo ovako. Dva čovjeka sjede na kauču. Oni se ovako dosađuju kad iznenada netko pokuca na vrata. Gledaj. Ne zanima ko je to, znači, to si, riješi ga se odmah. Okej, samo polako. Samo polako. Dobar dan. Dobar dan, moje ime Mira. Ovdje sam za anketu o vremenu i kako utječe na vaše raspođe. Da znam, nemam baš sad vremena, ako možete, moram vas. Samo koju minutu. A pa imate gosta, pa to je divno. Pa kom je to? A to je ovaj moj nečak iz Švedske. Nečak?
Super, odlično. Mogu vam obavno postaviti pitanja, inače plaćena sam po ispitaniku, znate. Znam, ali sad nemamo baš previše vremena, ako možete, molim vas. Nemate previše vremena. Jesam žena? Da, ne. Dakle smo se jedne jako teške teme, molim vas. Dosta izmotavanja. Sjeni da čujemo. Da čujemo što? Nemoj me izazivati, imam kratki fitilj. Sjeni da čujemo, ispričaj nam priču. Okej, priča. Ajmo ovako. Troje ljudi sjedi na kauču. Oni se ovako dosađuju, sjede, kad iznenada... Gle, ovaj put ne želim ću kucanje na vrata. Okej. Nastavi, može bez to kucanje na vrata. Spriči nešto drugo, iznenadi nas. Da vas iznenadim. Znaš, kao što ste vi meni iznenadili. Zašto se ovakve stvari samo meni događaju? Riješi ga se kogod da je. Okej, samo polako, možete spremiti pištolje. Dobar dan. Vi ste Edgar Keren? Jesam, ali nisam naručio pizzu, ako možete, molim vas, izaći vam. Jeste, miješam u pola gljive, pola špek, plaćeno unaprijed, dajte mi napojnicu i idem. Stvarno nije moja, nisam naručio pizzu, ako možete, molim vas, samo izaći vam. Ovdje piše Ilica 18. Je, to je moj stan, ali nisam naručio pizzu, ako možete, molim vas, samo izaći vam. Ti se došao radi priče. Kakve priče? Daj, vadi ga. Šta, šampinjone iz pice? Pišto je, dobra ga! Nemam pište, ali sjeckat ću ga na komadiće, ako mi iskaš jednu dobro i to dok si rekao keks. Okej, samo polako, možemo sjesti. Kako sjedenje? Da, za priču da bude, ugodnije slušam. Okej. Hajmo ovako. Četvero ljudi sjedi u sobi i sad oni se ovako dosađuju i onda jedan zatraži priču i onda se drugi malo složi. To nije priča, to je svjedočenje. Opisuješ ono što se ovdje događa. Ono od čega želimo pobjeći. Pa nismo mi odlagalište, čovječe, pa nemoj nas zasipati smećem stvarnosti. Znate kaj, ja stvarno ne mogu ovako. Ajde vi uzmite pizzu, odite dolje u park, to pojedite i kad se vratite imat ćete priču. Lik će poznati Muriju. On misli da smo vesno sisali. Daj jednu kratku, nemoj bit škrt. Vremena su teška, bombaši, samoubojice, nezaposlenost, migranti. Daj nam priča jednu. Što misliš, što je nas građane natjeralo novo? Očajni smo, čovječe, očajni. Okej. Priča. Ovako, čovjek sjedi sam u sobi i sad želi napisati priču. Dugo je prošlo od kako je napisao zadnju priču i želi imati osjećaj da iz nečega stvara nešto. Tako je, nešto iz nečega, nešto nišćega, pa to isto kao nešto iz ničega, to onda nema nikakvu vrijednost. To može svatko. Da, ali kad stvoriš nešto iz nečega, to znači da je to svoj vrijeme bilo tu. I svakako, ovaj čovjek želi napisati priču, ali ne o politici, o školama, o globalnom zatopljenju, o štrajkovima, nego o svijetu kako ga on u tom trenutku doživljava. Ali mu ne ide. I taman kada se sprema odustati, iznenada... Znači, šta sam rekao za kucanje na vrata? Znam, ali bez kucanja nema priče. Daj, pusti ga. Daj mu ipak malo slobode. Želiš kucanje na vrata? Izvoli. Evo ti tvoje kucanje na vrata. Ali uvjet je da nastane dobra priča. Svaka dobra priča počiva na neizvjesnosti. Izađimo izvan okvira i otvorimo vrata kako bi nam se dogodilo nešto novo. Zahvaljujemo vam što ste došli i pozivamo vas da nam se pridružite na domjenku i druženju. I usput možete pogledati radove koji su radili naši učenici. Hvala vam.